Nakon što su s malenim Dorijanom ponovo nestali prije desetak dana, Stanko i Matea vratili su se kod njegove sestre u Koprivničke Brege, još uvijek u neizvjesnosti što će se dogoditi s njihovim jednomjesečnim sinom. Izjave Sonje Petrović, ravnateljice Koprivničkog centra za socijalnu skrb, da je dijete bilo pothlađeno i gladno, bile su netočne, a mali je Dorijan dobio i na kilaži. Centar je u četvrtak općinskom sudu poslao dopis da povlače ovrhu nad djetetom, ali ne i izvanparnični postupak oduzimanja djeteta. Obećano nam je da nam ne može više niko ništa, da nam neće dijete oduzeti. Da se možemo vratiti natrag. Dakle, drago mi je kad sam doma. I ovo bih htjela reći da ovo kad je obećao Milinović, da nek razgovara sa gospođom Sonjom Petrović, da se to ukine nad djetetom. I da to dobimo na pismeno, a ne samo usmeno, nego pismeno. Da budemo sigurni. No, umeđu vremenu je ministar zdravstva Darko Milinović najavio smjenu Sonje Petrović, ravnateljice Centra za socijalnu skrb. Ivo Jelavić, odvjetnik mladoga para, istaknuo je da je centar do zadnjega trenutka požurivao raspravu na sudu da bi dijete mogli oduzeti. Postavlja se pitanje kako Sonja Petrović može odlučivati o sudbini nečijeg djeteta, a sama je pod nadzorom socijalne skrbi i to u Bjelovaru. Prema istupima njenog bivšeg supruga u medije, ostavila je svoje troje djece, nad kojima se, doznajemo od Tatjane Bedeković, ravnateljice Centra za socijalnu skrb u Bjelovaru, tamo vrši nadzor roditeljske skrbi. Stanko i Matea svojeg Dorijana ne žele ostaviti ni pod koju cijenu, a rekli su nam kakav je osjećaj neprestano bježati, na što su bili prisiljeni. Nikom to nije ugodno dok moraš se makivati i bježati. Nije bilo ugodno. Za sada su dobili tek dio rata koji vode, a očekuju i povlačenje izvan parničnog postupka, kako je Milinović i obećao. Par će se kroz 15 dana i vjenčati, a u cijeloj priči koja je potresla javnost, njima je najvažnije da im više nitko nikad ne pokuša oduzeti sina. Rješenje suda je pravomoćno, možete se vjenčati? Trebamo još čekati da pređe rok od 15 dana i bude pravomoćno nam. U pripremama za svadbu ili? Budu ih pripreme krenule za svadbu. Kako je Dorijan? Dorijan je dobro. Mateja i Stanko kažu da su već umorni od svega i da više nikad ne žele bježati. Dijete nakon dvotjedne borbe za sada ostaje s njima, a par se zahvalio svima koji su im poslali pomoć i pakete pune odjeće za malog Dorijana. Stan kojim je ponudio gradonačelnik Zvonimir Mršić neće prihvatiti, te će ostati kod Stankove sestre i sređivati kuću u Koprivničkom Ivancu. Snalazit će se da Dorijane osiguraju sve što mu treba, a najvažnije je što će to činiti zajedno.